Centar za javne politike i ekonomske analize je pokrenuo projekt Detektor. Njegova uloga je informirati hrvatsku javnost o raznim dezinformacijama koje su posljedica ruskog, kineskog, iranskog i drugih utjecaja iz štetnih zemalja koje se na međunarodnoj razini bore protiv temeljnih vrijednosti slobode i demokracije. Želimo pomoći našoj hrvatskoj javnosti kako bismo osvijestili koliko je taj rizik velik za našu demokraciju ukoliko ne poznajemo naše vrijednosti, već se olako informiramo iz onih izvora koji žele na dugi rok oslabiti naše društvo i povjerenje u naše institucije Hrvatske države, Europske unije, odnosno NATO saveza. Svjedočimo velikoj ruskoj agresiji na Ukrajinu, svjedočimo rastućem utjecaju kineske komunističke partije, sve većim napadima Irana i iranskih saveznika na državu Izrael. To su sve veliki izazovi koji će u narednim godinama biti još veći. Posla je mnogo, to je geopolitički rizik koji se nikako ne može izbrisati, niti smanjiti na minimum. On se može smanjivati na jednu prihvatljiviju razinu. S njim ćemo morati živjeti, to je jedan virus i jednostavno moramo steći imunitet na dezinformacije. Važno je naglasiti da mi na dezinformacije ne gledamo samo kao na lažne vijesti, već se često radi o kombinaciji lažnih vijesti, poluistina, čak i činjenica koje su stavljene izvan konteksta, odnosno jednostavno krivo shvaćene. Dakle, dezinformacije uvijek gledamo u kontekstu vrijednosti i institucija za koje se mi zalažemo, a to je snažno transatlantsko partnerstvo i jako društveno povjerenje unutar slobodnih društava na koje smo mi naučili živjeti. Pogledajte više informacija na našoj stranici ca-policy.hr. Mi imamo naravno i analize o kojima informiramo naše međunarodne partnere i želimo kroz ovaj projekt dati jedan konstruktivan doprinos. Svako od vas se može pridružiti i surađivati sa nama u ovom projektu.